države Hrvatske. Svi oni koji poštivaju i drže do Hrvatske države, dobrodošli i imaju sva prava. Ali ne mogu imati veća prava od hrvatskog naroda. Vratimo se malo u povijest. Vratimo se Mehmet Paši Sokoloviću, čiji je brat bio prvi patrijarh Srpske pravoslavne crkve. Vratimo se u povijest. Otkud tolika mržnja na hrvatski narod? Tu mržnju provodi Svetosavlje. Svetosavlje provodi tu mržnju. Nikada nisam čuo pravoslavnog sveštenika u Hrvatskoj da izgovori Hrvatska. Kaže Dalmatija, Slavonija, Lika, ali Hrvatska država mu ne može preko jezika proći. Da, krvavi Srb, krvavi Srb bana Jelačića, krvavi Niš, 1914. 62 tisuće zarobljenika je u Nišu bilo. Na hrvatsko-talijansku granicu došlo je 12 tisuća. Šta je bilo s tim drugima? Kud su nestali? Otkuda ta mržnja? Dakle, sa turskim vazalima pljačkali su Hrvatsku. Okupirali područja Hrvatske. Kako su se naselili Srbi, vlasti i karavlasi u Hrvatsku zajedno sa Turcima? A sad hoće Karlovačka loba da je tu granica srpska. Dragi prijatelji, u Srbu se dogodio genocid, ne zločin, genocid, jer su ti ljudi ubijani samo zato što su Hrvati i katolici. Samo zato su ubijani. Dakle, to je ta mržnja. Sjetimo se Voćina, gdje su motornom pilom lezali Hrvate. Naši dečki kad su došli u Voćin, poračali su kad su vidjeli to što se dogodilo u Voćinu. Dakle, otkud ta mržnja? Otkud mržnja bacat žive ljude u jamu? Što je cilj? Cilj je etničko čišćenje. Etničko čišćenje, očistiti taj dio Hrvatske od hrvatskog naroda. Dakle, u Srbu je se stvarala sa Ukrajina još 41. Isto tako Republika Srpska u Grahovu 41. To je taj cilj. Englezi su omogućili Srbima da stvore jednu i drugu. Na sreću, zahvaljujući hrvatskim braniteljima, ova u Hrvatskoj državi nije opstala. Ali nemojmo zaboraviti, svake godine zasjedaju u Beogradu i komentiraju i debatiraju kako ponovo stvoriti SAU Krajine. SAU Krajine, ne znam otkud to ime SAU Krajine. Na njemačkom to znači svinja. SAU je svinja. Otkud se to ime pojavilo, ja ne znam ko je to izmislio. Dakle, dragi prijatelji, sve što se dogodilo u obrambenom domovinskom ratu, napravili su četnici i partizani. Partizani koji su Jugoslaveni. U Hrvatskoj je po popisu bilo 300 tisuća Jugoslovena koji su se pisali Jugoslaveni. Dakle, ti su bili protiv Hrvatske države i bit će protiv Hrvatske države dok god traje jedan od njih. Hvala vam lijepa, Bog i Hrvati. Bravo. Želim samo na kraju reći, postoji još jedan datum u novijoj povijesti, a to je 25.7.1991. godine. Znači, došli su dva dana prije slavlja krvopira u Srb. Proglasili su SAO Krajinu i od tog dana, 25.7.1991. godine, krenuo je oružani ustanak protiv hrvatskog naroda i hrvatske države.
Poterani su svi Hrvati. Od Karlovca prema Zadru, Šibeniku do Sinja. I onda je krenulo onaj ponovno vampirski čin. Klanja ubijanja u Kijevu, Škabrnji. Reketiranje grada Zagreba 94. godine. Zar smo to zaboravili? A oni koji su bili na njihovoj strani danas sjede u ovim prostorijama gore i bore se protiv Hrvatske države i slave zločine nad hrvatskim narodom. A naša vlast im to dopušta, a ovo samo prijave pišu protiv nas. Zato što se borimo da laž ne postane istina. Hvala vam lijepo. Ako mi govorimo laž, onda zašto oni ne dolaze tamo? Ali oni znaju da mi govorimo istinu. I zato ne oni ne dolaze. Ali zbog Milorada Pupovca, koji je ministar svih ministara, koji je predsjednik vlade, koji je predsjednik države, sad se poduzimaju, sad se sve reagira i sad će ići prekršajne prijave. Zbog čega? To je naše demokratsko pravo da iznosimo svoje mišljenje, da iznosimo svoje stavove. I ovom transparentu nema ničega, samo gola istina. To je da je bio 41. krvavi Srbin. Koliko je